Poštovani gospodine ministre, potpredsjedniče Vlade, poštovani načelniče glavnog stožera Hrvatske vojske, hrvatski časnici, brigadiri, članovi obitelji, dragi gosti. Gledam neke od vas i vidim sebe kao kontrakcije iz Janice. Sve je prošlo tako brzo. S nekim od vas sam po Briselu prije nekoliko desetljeća činio one prve nesigurne korake na hrvatskom putu prema NATO-u, kad su nas tretirali na ne baš najbolji način, ali mi smo išli glavom naprijed i srcem i znanjem sve. I u tom naporu su sudjelovali neki drugi ovdje danas prisutni, tu moj neposredan blizini. I kao da je sve prošlo u tepte i oka. Prošla je jedna generacija i kao u onoj Arsenovoj pjesmi odlaze dječaci, vraćaju se ljudi, ti ljudi idu u mirovinu i ovo nisu karmine, nego je ovo duh časti i priznanje jednoj grupi uspješnih, poštenih i realiziranih ljudi. I otaca, i časnika, i vojnih predstavnika i zapovjednika na kraju njihovog profesionalnog puta u ovoj formi, u ovoj iteraciji. A dalje, još uvijek u vama ima snage i žara, ambicije, interesa i želja i nemojte ih susprezati. Živite i dalje uspješno i na način, ne, naravno ne na način na koji ste živjeli do sada, jer ovo što ste radili je poziv, to je odličan posao i ne zove se slučajno častnik. Inače ta dilema u izboru između riječi oficir i časnik je i jedna i druga su hrvatske, nema razloga da ne budu. Časnik ima malo drugčije konotacije, ako se to reklo, na internacionalnom jeziku, jer uz vojnika ide čast, dužnost, i bez obzira što mora slijediti hijerarhiju i slušati zakonite zapovjedi, ide i osobna sloboda koju nikad ne smije izgubiti, kao čovjek koji misli i koji kao takav vodi svoje ljude. Čast da se služi domovini, dužnost da se služi domovini koja je odabrana, to se radi na jedan poseban način kad si vojnik, i osobna sloboda koja je bila prisutna u svakom trenutku vašeg života i rada, a sada će biti prisutna na jedan drugi način. Posvetite se onome što volite i što želite. Jesu li to vaše obitelji, vaše djeca, vaši unuci i unuke, vaše supruge, vaši prijatelji, vaši hobi ili vaša strast za nastavkom karijere u nekom drugom smjeru, u stjecanju materijalne koristi čega ste do sada bili lišeni jer ste radili teško za plaću koja nikad nije bila prevelika. I kao čovjek koji je imao sličan, ne isti, ali sličan životni put i karijerni razvoj, mislim da to mogu shvatiti. Uvijek smo, dok smo radili zajedno i dok smo radili s nekim od vas, a to je tome sad već više od 20 godina, počecima tog razdoblja, interes Hrvatske i viđenje tog interesa u jednom svjetlu dobre rezolucije i zdrave pameti i zdravog razuma bila ne nit vodilja, nego naš temelj. U tome svi skupa nismo bili neuspješni. Mislim da je ovo bila jedna uspješna priča i jedan uspješan put. Neću vam se ispričati na ovim osobnim refleksijama, jer mislim da nemam zbog čega, mislim da te stvari dijelimo, zaželit ću vam zdravlje, ne puno zdravlje, nego zdravlje, vama i vašim obiteljima, interesantan i ispunjen život kao i do sada i kako bi rekli u Dalmaciji, zdravi bili, veseli, dovoljni vjerni.